U Biličanskoj gradskoj knjižnici i čitaonici ovih dana se rad s korisnicima ne odvija na uobičajen način. Razlog nisu godišnji odmori, već revizija. Prazne se tako police i sve puno kartonskih kutija. Sve što imamo od knjižnične građe se popisuje, evidentira, provjerava, također se radi paralelno otpis, pročišćava fond, ono što je za otpisati se odvaja na posebno mjesto, što imamo više se stavlja možda u nekako spremište i tako je jednostavno naš posao koji je prilično velik. To i ne čudi jer treba se pobrinuti za oko 40.000 knjiga. Pomažu i volonteri. Imamo jedno 20-ak volontera. Također surađujemo sa lokalnim volonterskim centrom Zvono u Belišću. I evo, oni su uvijek tu kad nam nešto zatreba. Jako smo ih dobro rasporedili. Oni su spremni stvarno u bilo koje doba doći nešto do podne, nešto poslije podne. Tako da funkcioniramo. Čak smo i knjige izdavali, što inače se ne radi, ali dugo nam je da ljudi čekaju. Sve ovo je zapravo priprema za jedan veliki iskorak. Knjižnica se seli iz grada gradske uprave u novoobnovljenu palaču Gutman. Unutar tri prostorije koje se nalaze u ovom kutu će se nalaziti gradska knjižnica čitaonica Belišće. Evo, mi se nadamo u rujnu da ćemo preseliti, da će sve biti postavljeno. Smatram da ovaj prostor izuzetan za knjižnicu zato što je stara zgrada i zato što odiše nekim svojim šarmom i zato što je ipak kulturno i umjetničko dobro grada. Ovdje će biti postavljene stolice i stoliči s kojima će ljudi kogo dođe moći pročitati novine, a također znam da će tu biti kafić, tako da će biti nešto kao nekakav knjižni kafić možda, pa ako uspijemo se s njima dogovoriti, dio knjiga možemo staviti kogo dođe da može malo nešto i pročitati, ne samo prelistati nego baš i pročitati, a na kraju i posuditi u našoj knjižnici. Zgrada koja je poznata i kao Pale izgrađena je davne 1905. godine. Obnovljena je uz pomoć novca Europske unije, a vrijednost radova je 11 milijuna kuna bez PDV-a. Takva jedna velika i vrijedna zgrada treba živjeti. Ona kad je obnovljena ne vrijedi ako stoji. Mislimo da knjižnica i čitaonica generiraju svakodnevni zapravo na neki način, kako se to kaže popularno, moving, odnosno dolazak i odlazak ljudi, i mislimo da ćemo na taj način zapravo zgradu staviti u pravu funkciju. Ona mora i po pravilima javnog poziva imati javni karakter, mora svima biti dostupna pod istim uvjetima, tako da smo mi u samoj zgradi, naravno uz pratnju i konzervatorskog odjela iz Osijeka, ugradili i lift koji će omogućiti pristupačnosti osobama s invaliditetom. Ovaj reprezentativni objekt će se iskoristiti i za druge sadržaje, koncerte, književne večeri, predstave. Treba reći da će uz knjižnicu i čitaonicu u prostorima Palače Gutman biti uređene i tri prezentacijske dvorane, nešto za predavanja, nešto za projekcije i slično, gdje će onda moći isto tako svi oni koji budu organizirali nekakve programe, znači ustanove gradske ili pak udruge koje budu organizirale programe koje su primjereni da se održe u Palači Gutman, moći će to u Palači Gutman i odraditi. U Paleju bi se trebala nalaziti i Gutmanova soba. Knjižnica nema točnu godinu osnutka, ali pretpostavlja se da je bila negdje krajem 19. stoljeća, početkom 20. i tu se već nalaze podaci od neke 4000 knjiga. I taj početni fond, dio tog fonda je očuvan i nadam se da će se nalaziti ovdje u jednom prostoru. Belišćani su ponosni na ovu zgradu u kojoj se osjeća duh srednjoevropske kulture, dok hrastovina podsjeća na drvnu industriju na kojoj je njihov grad nastao. Ne sumnjaju kako će se to svidjeti i gostima kao i svim posjetiteljima knjižnice, koja će ovdje imati svoj novi dom.